Evo, kao što je priopćio IEPO, nastavljaju se izvidi vezano uz moguća počinjenja kaznenih djela na Geodetskom fakultetu. Ja sam već više puta o tome komunicirala javno. Izvidi obuhvaćaju i postupanja unutar Ministarstva kulture i medija neposredno nakon potresa, zbog činjenice da smo mi, zapravo dva dana nakon potresa u toj situaciji, angažirali javnu ustanovu Geodetski fakultet kao ko bi vršio 3D snimanja oštećenog kulturnog baštine. Ja sam u Hrvatskom saboru detaljno podnijela izvješće, ono se nalazi i na stranicama Ministarstva kulture, o tome kako je tekao taj proces, kakvi su ti podaci koje smo prikupili, za što su nam koristili. Dakle, ponovit ću, te snimke koje je izradio Geodetski fakultet koristile su i za utvrđivanje šteta, i za donošenje odluke o žurnim mjerama, i za utvrđivanje progresivnih šteta, što je bilo jako važno radi produljenja roka za fond solidarnosti, i dio tih snimki korišten je i za projektiranje za obnovu objekata. Kao ministrica, naravno, želim istaknuti još jednom da mi je u interesu da svi ti izvidi pokažu da je u Ministarstvu kulture postupano sukladno zakonu i da je napravljeno sve ono što se moglo i trebalo napraviti u žurnim situacijama. A ako je netko, nažalost, takvu kriznu situaciju zloupotrijebio za stjecanje nekakve imovinske koristi, onda će ti zapravo Ministrice, stojite li vi još kod toga da je ovo bio nacionalni novac? Da, to je, mi smo nedvojbeno potvrdili da se radilo više puta i Ministarstvo kulture i medija, i Ministarstvo financija, i Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja i državne imovine. Dakle, kao što sam rekla, sve je plaćeno iz nacionalnih sredstava. U jednom trenutku planirali smo povući ta sredstva nisu povučena, nikad nije proveden zahtjev za nadoknadu sredstava, dakle nije nešto plaćeno pa vraćeno, nikad nisu angažirana evropska sredstva, to se ne nalazi ni u jednom revizijskom izvještaju i ne nalazi se ni u jednom periodičnom izvještaju u koje je Ministarstvo kulture kao nadležno tijelo stalo. Dakle, mi smo putem CNS-a, dakle putem zahtjeva za nadoknadu sredstava, realizirali više od 500 milijuna eura za različite objekte obnove. Među tih 500 milijuna eura ne nalazi se niti jedna kuna, lipa ili euro za ovu namjenu, tako da stojim iza toga i to je vrlo lako. Ne radi se o europskim, nego o nacionalnim sredstvima, međutim, kao ministrici, naravno da mi je u interesu, bez obzira radi li se o europskim i nacionalnim sredstvima, da se istraži na koji način se postupa. Dobro, koji konkretan slučaj su danas došli istraživati? Kao što znate, o tome smo puno zadnje vrijeme govorili, ovdje se ne radi o, koliko je meni poznato, o istrazi, nego o izvidima, izvidi su tajni. Sve ono što treba o tome reći, o tom tijeku, reći će oni koji imaju te informacije i koji smiju dijeliti, a naravno o tome ne mogu ništa reći, ja samo ću reći da mi cijelo vrijeme dostavljamo sve dokumente i da je Ministarstvo kulture i medija, što je javnosti poznato, reagiralo vrlo brzo nakon potresa, preuzelo odgovornost u kriznim situacijama. Spomenut ću još jedan, zahvaljujući upravo ovakvim snimanjima, mi smo bili u stanju dobiti informaciju da su određeni dijelovi zgrada nestabilni, ukloniti ih i spriječiti štetu za zdravlje i živote ljudi. A drugo, očito ih ne uspijevate uvjeriti, vi kao institucija, da je sve bilo u redu. Pa ja ne moram nikoga ništa uvjeravati, dakle, ja vam kažem da je nama u interesu da se istraži i izvidi sva postupanja, uključujući i u Ministarstvu kulture i medija, i da se utvrdi činjenice koliko to traje, kako se to radi, tko to radi, to je zaista pitanje za druge,
mi smo tu, cijelo vrijeme dostavljamo sve materijale, sve dokumente koji nas traže i ja mislim da je to odgovorno ponašanje i to je ono što smo mi dužni raditi.